Ja preskoči preko Lima Bistra duboka i ugleda bijelu vilu ljepšu od sunca. Bilje bere i doziva snaku jelenu, hladne vode da donese bratu ranjenu. Oj, bogati bijela vilo, kaži čija si i šta vješe tvome bratu paga, ali liječiš ti. Da li može preboljeti rane velike usre šume ispod ove vite jelike? Sinoć mi se oženio mladi delio, oteo je lijepu jelu ranu dobio. Ja ću biljem izlječiti brata voljena, jer to može vas ojemka uzvi.